Dragi naši gledatelji, dobar dan i danas u emisiji Na dnevnoj bazi. Naš gost je novi i stari predsjednik Dubrovačkog saveza športova, Maro Kapović. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Četvrti po redu mandat. Tako je, četvrti po redu. Neki će se nasmijati malo predugo. I možemo se složiti da jes malo predugo, ali s obzirom na neke ciljeve i stvari koje smo postavili, mi još u prošlom mandatu, a i s ovom pandemijom koja se dogodila, i u razgovoru sa svim mojim kolegama, evo, stvarno smo odlučili da moramo nekako ovom našem, ja se nadam, možda mom zadnjem mandatu kao predsjednika, ne kao predstavnika Vestoškog kluba, ne tu staviti točku na i. Što nas očekuje u ovom novom mandatu predsjednika Dubrovačkog saveza športova Mara Kapovića? Pričamo za koji minut. Poštovani gledatelji, dobar dan još jednom. U emisiji ste Na dnevnoj bazi. Naš gost je Maro Kapović. Evo, doista jedno turbulentno razdoblje i za nas, i za športa na nacionalnoj, svjetskoj razini, pa tako i Dubrovačkog saveza športova. Naravno, govorimo o financijama koje su morale biti srezane. Tako je. Duge dvije godine su, nažalost, ove pandemije učinile svoje. Kad govorimo o financijama, veliki je pad bio u financiranju. Odmah se ja moram tu nadovezati, zahvali se gradu Dubrovniku što je ipak imao razumijevanja i zadržao je i kontinuitet i ipak iznos otprilike 11 milijuna kuna i u 2020. i u 2021. godini, kako klubovi ne bi stvarali neke veće dubioze, financijske krize. Odigrali smo lige i tad, održavale se neke jesu, neke su bile odgođene. I evo, u ovoj 2022. smo ipak uspjeli u dogovoru s gradom sa nekih 11 milijuna kuna doći na 13 milijuna i 200 tisuća kuna. Nadamo se možda i nekom pozitivnom rebalansu na kraju sezone, naravno, ako turistička sezona napuni gradski proračun. A naši ciljevi su okrenuti, znači, već sljedećoj godini povratku na onih 16 do 17 milijuna kuna koji su stvarno realno potrebe dubrovačkom sportu. Evo, kad ste spomenuli grad Dubrovnik, jučer je ovdje bio gost u našoj emisiji gradonačelnik Mato Franković, a o tome se govorilo i na sjednici gradskog vijeća. Dakle, riječ je o web stranici Dubrovačkog saveza športova na kojoj bi gradonačelnik, kako je rekao, volio vidjeti transparentno trošenje novaca. Je li to vidljivo na toj stranici i kada će se nova stranica zapravo pokrenuti, kada će biti lansirana? Tako je, znači je to spomenuo, mi smo već naravno razgovarali s njim, cijeli izvršni odbor, da vidimo u kojem smjeru su i te njihove želje, jer ipak grad Dubrovnik je taj koji preko Dubrovačkog saveza sportova transferira novce prema krajnom korisniku sportskim udrugama. Znači, prije svega, Dubrovački savez sportova je uvijek izvještavao na svojim stranicama godišnji izvještaj, sukladno zakonu, imali smo raspisivanje i jednostavne nabave, jer svi klubovi koji sudjeluju i participiraju u korištenju sredstava grada Dubrovnika za sport moraju popuniti sve te obrasce i to je uredno išlo. Međutim, kako su se pojavile određene nedoumice o trošenju samih sredstava u nekim klubovima, na gradskom vijeću je gradonačelnik izrazio želju da se na mjesečnoj bazi vidi koliko je koji klub dobio sredstava za taj mjesec i naravno na kraju ili polugodišta i godišta i cijele godine. I mi smo pristupili jako ozbiljno izradi te stranice. Radna verzija je gotova, ja sam je već vidio i provjeravao sa mojim tajnikom Boškovićem i cijelom kancelarijom. Biće jako reprezentativna, bit će stvarno vidljivo koliko koji klub u kojem mjesecu je dobio sredstava i mislim da će u sljedećih 15-20 dana ona i zaživjeti u potpunosti, iako ponavljam, web stranica Dubrovačkog saveza športova je prije funkcionirala, ovo će biti jedna dorada, bit će taj jedan dodatak gdje će svaki građanin ovoga grada moći vidjeti koliko je koja udruga dobila sredstava. Evo, financije su doista top tema posljednjih dana. Pitanje koje je pokrenuo s gradske vijećnice Maro Kristić, dakle, to je pitanje financiranja Juga. Znamo da i policija češlja sve te račune. Radi se o tri udruge. Možete li evo objasniti zapravo kako taj novac ide, o kakvim udrugama je riječ što se tiče Juga? Pa ja sam već to govorio i moram ponoviti. Znači, zakon o udrugama, pa tako i o sportskim udrugama u Republici Hrvatskoj je vrlo jasan. Određena grupa ljudi može osnovati bilo koju sportsku udrugu ako zadovoljava uvjete i shodno tome ih osnivati. Mislim da po registru udruga ima čak blizu 200 registriranih sportskih udruga
grada Dubrovnika, ali samo 82 sportske udruge su članice Dubrovačkog saveza športova. Prema tome, ja sam odmah kao predsjednik rekao da je moguće, stvarno nisam nikad provjeravao, da postoji više i sportskih udruga koje se bave vaterpolom, zvane Jug ili kako bilo, ali jedna jedina je godinama već sufinancirana preko Dubrovačkog saveza športova od grada Dubrovnika, to je trenutno znači Jug Adriatic osiguranje, prije toga je znači bio Jug Croatia osiguranje su se zvali i to je lako povjerljivo. Provjerljivo, da budemo tako iskreni. Ostale udruge mi kao Dubrovačkog saveza športova s tim nemamo doticaja, ponavljam, svi ne moraju biti članice naše, oni koji žele samo participirati u dobijanju sredstava preko grada Dubrovnika moraju to jedino isključivo odraditi preko Dubrovačkog saveza športova. Ono drugo pitanje, samo trošenje sredstava koje sad Jug, Adriatic osiguranje ili bilo koja druga udruga dobije, je već par godina itekako razrađeno. Znači, kako svaki klub dobija mjesečne apoene, uplate shodno kako nam je grad Dubrovnik pusta sredstva, prije dobijanja nove uplate sad za mjesec travanj, svi klubovi će morati donijeti dokaznice za mjesec ožujak, u dva smjera. Jedno je da su, ukoliko imaju sufinanciranje plaća trenera, isplatili te plaće trenerima, znači nas ne zanima kolika je ukupna plaća nekog trenera, mi samo sufinanciramo taj iznos, ali moraju donijeti taj famozni JOP da je plaća isplaćena i s druge strane moraju nam podastrijeti troškove, račune R1 koji glase naravno ili na VK Jug ili na VK Neptun ili bilo što, da su odlazili na takmičenja, imali troškove, recimo Veslački klub Neptun ima i troškove i struje i vode jer mi nismo u sustavu same javne ustanove sportski objekti, čime pravdamo sredstva koja su nam dodijeljena. Normalno, mi niti smo financijska institucija, ni FINA, ni porezna uprava, da ćemo kontrolirati kompletan sustav svih klubova i to nije naš zadatak. I s druge strane, morate shvatiti da to nije točno u lipu. Ako je slučajno neki klub u mjesecu veljači imao određenu pauzu, pa ta sva sredstva ne može opravdati u veljači, normalno da je u ožujku već donio i više računa kojima će pravdati to trošenje. I ne zaboravimo onu najvažniju stvar. Svi klubovi su sufinancirani od grada Dubrovnika, ali dosta sredstava dolazi od sponzora, članarina i svega ostaloga. Prema tome, nijedan klub, sportska udruga nije u 100%-nom iznosu financirana od Dubrovačkog saveza športa, odnosno grada Dubrovnika. Kako se raspoređuju ta sredstva? Jesu li rezultati glavni i osnovni kriteriji prema kojima se onda određena sredstva raspoređuju? No. Oni su jedan od glavnih kriterija, znači dosta puta sam to objašnjavao, postoji cijeli sustav razrađen po kategoriziranju sportskih klubova, od same nositelja kvalitete do rezultata, do koliko ukupno imaju i mladih. Znači cijeli čitav niz, imamo i sportove na vodi, da tako rečem, od veslanja, jedrenja koji su od interesa grada Dubrovnika također su ostali isto u drugu kategoriju bez obzira na rezultate, tako da je to jedan niz velikih Excel tablica koje smo mi morali izraditi koje na kraju donose određene postotke koliko koji klub će participirati u toj podjeli. Gledatelji moraju razumjeti da smo mi recimo u zadnjih 20 godina imali možda u jednoj sportskoj grani čak i 2-3 kluba od nekih borilačkih sportova, pa imamo i 2 vaterpolo kluba. Normalno da je recimo uz VK Beli vaterpolo klub Juga, da je rekao osiguranje, nositelj te kvalitete po svim podlogama. Ali evo i VK Belvi dobio određena sredstva u četvrtoj kategoriji kako bi mogao donekle i sa sredstvima grada Dubrovnika odigrati ligu kojoj se takmiči. Može li uopće jedan klub opstati od tih javnih sredstava? Koliko je uopće sponzora u današnje vrijeme zainteresirano podržavati određeni klub? Pa to odlično pitanje. U ovoj sad situaciji jako teško. Do pandemijskih godina klubovi su ipak uspijevali naći sponzore, jako teško i dalje, ali su ipak uspijevali i s time su pokrivali, ja moram reći tako, cijelu financijsku godinu odlaženja na takmičenja, znamo da smo na jugu i da su stvari ogromni troškovi takmičenja nama, bilo koji sport najbliži je najčešće van naše županije, od Splita prema dalje, znamo koliko je skočila benzina, znamo kolike su cestarine. U ovo vrijeme još teže, znači, nažalost, vidimo da je udio sufinanciranja grada Dubrovnika ove zadnje 2 godine naglo skočio. Neki su klubovi možda imali prije 50% sredstava od grada Dubrovnika, 50% od sponzora, sad se taj, nažalost,
postotak uvelike povećao prema gradu Dubrovniku, jer je grad ipak nastavio koliko toliko ispunjavati svoje obaveze redovno, a sponzori su nestali. Nažalost, nisu nestali, ali preživljavaju. Ne možete i teško je doći u nekako poduzeće tražiti pa i 100 kuna, a one nisu još uspjeli isplatiti plaće svojim zaposlenicima. Tad padamo u drugi plan, ali evo, ja vjerujem uz ovu dobru turističku sezonu da će se i ta sredstva sa sponzorske strane povećavati. U cijeloj toj situaciji koliko onda važno imati dobro vodstvo kluba? Najvažnije. Najvažnije to uvijek ističem. Vodstvo kluba ne može činiti jedan, dva čovjeka. Nažalost, ima klubova koji spadnu, da tako reći na dva slova, iz raznih razloga. Vodstvo kluba stvarno mora činiti što veći, širi krug ljudi koji su se ili bavili tim sportom, imaju određeni interes jer im djeca treniraju ili samo žele pomoći. Moram odmah reći da je jako teško naći ljude koji će se danas uključiti u rad klubova, pa iz ovih razloga, jer svako malo imamo nekakve prijave, istraživanja klubova i svega, a ljudi stvarno žele pomoći, ali bez što šireg broja uključivanja u bilo koji sportski klub, teško je opstati, jer nije tu samo pitanje financija. Sutra kad idete na određena takmičenja, trener ima svoj zadatak, neko mora biti vođa puta, neko mora brinuti o toj djeci. Postoje i tajnici, evo i sam sam tajnik već dugi niz godina u veslačkom klubu Neptun, naravno besplatno bez kune, ali taj posao se toliko povećao tajnika da jednostavno mnogi klubovi već sad mi govore, Maro, bar honorarno ćemo morati zapošljavati, inače nećemo ostati. Toliko se ta papirologija unatoč svim kompjuterima povećala, a logično uz javnu nabavu i kontrolu svih sredstava da će i tajnici mora postati profesionalci. Evo, jučer smo izgubili jednog prvoligaša, odnosno prvoligašice, naše odbojkašice. Situacija sa rukometom isto nije baš bajna. Dakle, jedna sezona, Dubrovnik ostaje bez dva prvoligaša. Možda bez dva, evo, da ne ispadne. Da, tako nešto. Je, naravno, sve to sport. I sport postoji pobjede i gubljenja i nije to ništa čudno. Odbojkašice su stvarno dale sve od sebe. Radile su maksimalno i ono što evo, Dubrovački savez sportova ima već odavno donesenu odluku, bez obzira što će one ispast u rang niže, samo financiranje sljedeću godinu se neće smanjivati, jer uvijek ostavimo jednu godinu mogućnosti da ih vratimo, znači uz financijsku pomoć grada, opet u onu ligu koju, ajmo reći, realno zaslužuju. Rukomet također se bori, ono što mi je drago radi rukometa da ipak opstao, da se taj klub nije ugasio, rade, treniraju, ja znam da će imati možda povećanje samih mlađih kategorija. Vidjet ćemo. Imamo i pozitivnih primjera, evo Jugna se plasira na Final Eight, Mala nogometni klub Square cilja prema vrhu, igra je dosta dobro, uglavnom sa svojim kadrom i par igrača sa strane. Borilački sportovi nam donesu veliko veselje, tenis se budi, ima tu i pozitivnih stvarno rezultata, ali ponavljam, moram im se svima stvarno zahvaliti, svim upravama, trenerima i igračicama i igračima, jer ove dvije pandemijske godine je bilo izuzetno teško uopće ostati i razmišljati o sportu, a kamoli odraditi sva ova takmičenja i evo, neko će ostati u Liz, neko će ispast, a neki će cilja ka vrhu. Evo, kad smo spomenuli dobro vodstvo, vjerujem da košarkaški klubovi u Dubrovniku i ženski i muški imaju dobro vodstvo, doista dobro kotiraju. Pa slažem se, evo, ženski košarkaški klub je naša perjanica i ove godine će se boriti za naslov prvaka, prošlu godinu su osvojili sve. Dobro su posloženi, ima odličan trenerski kadar. Opet ono osnovno, njihovu bazu uglavnom čine domaće igračice sa par pojačanja i to jest uvijek neki putokaz koji svi klubovi, bilo dvoranski ili drugi, moraju imati. Muška košarka, vidimo da sa dolaskom i novog trenera određenih par pojačanja se vratila na one stare staze slave, vidjet ćemo dokle će moći u ovoj sezoni, već sad razmišljamo i pričamo s njima za sljedeću. Znači, dvoranski sportovi idu naprijed, očekujemo, moram odmah reći, i to rješavanje sportske infrastrukture nove dvorane koje će njima još to omogućiti, jer Dubrovnik stvarno na toj sportskoj karti Hrvatske, a pogotovo u dvoranskim sportovima, mora biti u vrhu. E, ostavit ćemo upravo tu infrastrukturu za zadnju četvrtinu naše emisije. Dragi gledatelji, kratko ćemo se odmoriti i onda vam se vraćamo.
Poštovani gledatelji, pratite emisiju na dnevnoj bazi. Naš gost je novi stari predsjednik Dubrovačkog saveza športova Maro Kapović. Evo, neće ova naša emisija riješiti pitanje koje se desetljećima provlači kroz medije, to je pitanje sportske infrastrukture u Dubrovniku. Međutim, znamo da je za rukometno prvenstvo 2025. u siječnju planirana izgradnja, odnosno planirano dovršenje izgradnje sportske dvorane. Koliko je to sve skupa realno? To je često pitanje koje mi se postavlja po svim mojim saznanjima, razgovorima i sa odjelom u gradu i sa gradonačelnikom. Sve i dalje stoji kako je obećano. Gradonačelnik čvrsto stoji da će ta dvorana biti spremna za rukometno prvenstvo. Ono što mene kao predsjednika Dubrovačkog športova veseli je da se ovo pokrenulo, da se papirologija rješava, mislim da je čak i gotova, da će ići jedan natječaj, izbor izvođača, da su, ja se nadam, i zemljišne knjige što se tiče tog jednog malog dijela riješene i da će Dubrovnik konačno dobiti zasluženu novu sportsku dvoranu. Ne zaboravimo da će istovremeno se pokušati, ne pokušati, nego će se ići i na obnovu stare dvorane kako bi ona zadovoljila još određene potrebe za trenažnim procesom, a i nekim događanjima. Hoće li se ta dvorana i do kraja ispuniti? Mislim da ima još dovoljno vremena da bude. A ukoliko ne bude, što se onda događa? Pa iskreno, što se tiče samog rukometnog prvenstva, mislim da će oni morati već do kraja ove godine donijeti odluku i biti svjesni da Dubrovnik će imati spremnu dvoranu ili ne, morat ćemo tražiti zamjensku. Ali s obzirom da je cijeli proces počeo, ja čak i ne vidim neku veliku tragediju ako i ne budemo domaćini, a volio bi, vjerujte mi, da odmah tu dvoranu prezentiramo radi budućih takmičenja, ali proces se ne može zaustaviti, ta dvorana će sigurno ugledati svjetlo dana i ja se nadam da će biti spremna za svjetsko prvenstvo. Koliko bi to u financijskom smislu zapravo značilo kada je grad domaćin takvog jednog prvenstva? Pa, ogromno. Dolazim iz turizma i znam točno što takav jedan događaj donosi cijeloj privredi ovoga grada. Ne mislim samo na turističku, znači od hotela, restorana, ulaznica na zidine, svega onoga što uz te momčadi koje će ovdje igrat, dolazi čitav jedan niz navijača, familija koje su tu, ali još više u marketinškom. Znači, ponavljam, kada bi tu dvoranu sad plasirali kroz svjetsko prvenstvo, ta dvorana će biti multifunkcionalna, kako je gradonačelnik i najavio. Bilo koji dvoranski sport će se moći u njoj održavati. Dubrovnik će onda se pojaviti na karti kako Hrvatske, tako i Europe sa kandidacijskim listama za borilačke sportove, za bilo sve ono drugo što možemo upotpuniti, a time, evo, cijela privreda grada Dubrovnika da ostvari još jedan plus. Ne zaboravimo da gro takvih takmičenja je uvijek u pred i pod sezoni. Dakle, zadovoljavala bi kriterije za mnoge dvoranske sportove. Apsolutno, tako je projektirana i ne samo to. Kod prvih sastanaka čak je dobila određenu već visinu zbog manifestacije i priredbi koje se mogle održati u njoj. Znači, ne bi samo bile sportske, mogli bi se održati određeni koncerti, kongresi, sajmovi, sve ovo što stvarno Dubrovniku fali. To je jedna multifunkcionalna dvorana. Ostavili smo nekako šećer za kraj, nogomet, Gošk. Da. Neko bi rekao četiri slova koja živo znači, ali ima i duži naziv. Pa gledajte, nogomet je stvarno u cijelom svijetu više od sporta. Mi smo svi sportaši, ja svi gledamo nogomet, igramo ga. I stvarno i dalje smatram da Dubrovnik bi morao, ako ništa, imati jednog vrlo kvalitetnog drugoligaša koji bi onda pomalo kucao na vrata prve lige. Koliko smo daleko od toga? Pa još smo dosta daleko iz dva razloga. Dubrovnik, dakle, stvorio uvjete u Gospinom polju za trenažni proces, za mlađe selekcije. Fali taj da nogometni stadion. Koplja se naravno lome i ta želja da se radi na stadion Lapad koji će zadovoljiti. Ja tu imam svoje mišljenje da isto tako u tom prostoru je možda teško to, ali ako me ko razuvjeri, naravno da ću prihvatiti. Međutim, imamo mi rješenje Gospinog polja. Dubrovniku treba jedan novi stadion koji bi mogao okupiti 5, 7, pa možda i 10 tisuća gledatelja kako bi i u tom smjeru participirali u nekakvim reprezentativnim nastupima kako naše selekcije nogometne, tako i mlađih svih tih uzrasta. A sam nogomet i uprava i igrači, vidim da se u zadnje oslanjaju dosta na svoje igrače. Rezultati su, ima i uspona i padova, treća liga, vidjet ćemo do kraja sezone koji će status izboriti, jer znamo da
se stvara jedna jedinstvena opet liga, pa ili će Gošk past rang niže ili će ići rang više, jednostavno ova treća liga više kao takva neće postojati. Evo, naravno, sve bi nas veselio stadion koji bi mogao primiti do 10.000 gledatelja. Međutim, mislite li da bi ih toliko i došlo? Evo, vidimo i klupske legende, danas ne gledaju utakmice. Pa, zato sam i rekao da nije dovoljno napraviti stadion, nego da je treba Goška dovesti u drugu ligu i pred vrata prve lige. Tad ćete, vjerujte mi, a ja sam kod dijete prošao, na ono malo stadionu je preko 5.000 ljudi bi se zbijalo, gledalo je Goška koji je igrao tad drugu jugoslavensku ligu koja je bila izuzetno jaka. Prema tome, nije dovoljno napraviti stadion, on je samo podloga, ali ako istovremeno, a stadion neće doći preko noći, i ta momčad Goška sa upravom ne krene prema naprijed, normalno da onda stadion ne bi imao smisla. Evo, da nekako završimo emisiju u vedrijem tonu. Svi smo svjesni u kakvom je stanju infrastruktura i u kakvim uvjetima doista rade sportaši grada Dubrovnika, naše županije. Međutim, svi oni uvijek iznova osvjetlaju obraz krajnjeg juga i donesu nam u grad doista vrijedna priznanja kao rezultat njihovog marljivog i upornog rada, ne samo njih, već i cijelih klubova. Jest, točno, i stvarno, evo, mi svake godine izdamo onaj naš godišnjak da se to ne bi zaboravilo i da se vidi koji su svi uspjesi sve te 82 članice, od šahista, bridža do badmintona, znači čitav niz, pogotovo mladih ljudi donosi u Dubrovnik te vrhunske sportske rezultate, a možete vidjeti često da ili do gradonačelnik primaju kako bi im čestitali. Vjerujem da ćemo sa nastavkom ovih investicija u sportsku infrastrukturu, jer čeka nas i obnova hangara veslačkog kluba Neptun, čeka nas i izgradnja jednog natkrivenog teniskog terena u Lapadu, boćari čekaju svoj dom u Komolcu, evo judo dvorana u Mokošci je riješena, imamo dosta tih pozitivnih pomaka, vjerujem da ćemo sa tom, u ovom možda trogodišnjem mandatu koji još imamo, zadržati taj ritam, tako da će ta sportska infrastruktura opravdati ove rezultate koji naši sportaši, bez obzira na teško uvjete, ostvaraju. Evo, pratit ćemo naravno vaš rad i u narednom periodu. Evo, nadamo se da će svi ti projekti, barem neki od njih, biti dovršeni za nekih 3-4 godine. Ja sam uvjeren u to, jer unatoč ovoj krizi jednoglasno je gradsko vijeće izglasalo taj cijeli projekat koji traje 10 godina i do 2028. godine bi Dubrovnik stvarno u 90% iznosu mora imati riješenu sportsku infrastrukturu. Eto, puno vam hvala što ste danas bili. Hvala vam što ste me pozvali. Dragi naši gledatelji, hvala i vama naravno. Ostanite uz naš program. Doviđenja.